Ja ti to konkretno razdjeljujem kao DJ-eve u neke dvije kategorije. Jedni koji su kao artisti, ajmo reći, umjetnici koji se ne bave samo isključivo DJ-ingom kao takvim, nego, znaš ne znam, rade produkciju ili tipa ja sebe volim nekad smjestiti u taj kadar zbog toga što osim produkcije volim i, ne znam, raditi produkciju evenata, na primjer, znaš i razmišljati neke koncepte kako nekome nešto približiti i doći do neke publike, razumiješ? Mhm. Pa bi sad rekao to je jedna kategorija kao DJ, kao artist, druga kategorija DJ, performer, odnosno zabavljač. Kužiš. I mislim da tu, da tu postoji manja nekakva doza tog art aspekta, nego je više znaš, DJ koji pušta za publiku i za ljude koji su tamo i kao, ok, nećemo sad reći da artist DJ ne pušta za publiku koja je ispred njega, ali znaš, on će imati više nekako svoj nekakav određen smjer.